Jer jesen dolazi, a Štil je u tome vaš najbolji partner. Očekujemo vas kod Štil, ovlaštenog trgovca u vašem mjestu. Muči vas kućni prostor? Željeli biste namještaj po mjeri? Mi nudimo sva rješenja za vaš interijer. Moderno, kvalitetno, originalno i po mjeri. Krojimo vaše ideje. Drvni centar Mahagoni Bjelovar. Kako se normalni mi nismo radili. O nastavku izgradnje kanalizacijskog sustava i obalnog kolektora razgovarat ćemo u neobaveznom smjeru. Naši gosti bit će direktor Herkulanee Radovan Cvek i voditelj izgradnje kanalizacijskog sustava Josip Sviben. Budite s nama u utorak 26. rujna u 21 sat. Štovani gledatelji, evo nas ponovno u studiju, razgovaramo o hepatitisu. Evo, gospođo Rejić, malo prije ste htjeli spomenuti i reći nešto o diskriminaciji prema oboljelima. Da, ja sam u stvari samo htjela kazati da mi smatramo da su oboljeli od hepatitisa C definitivno diskriminirani i u odnosu na druge dijagnoze, a i unutar same ciljane skupine. Naime, kad se kaže da se u zavodu, u HZZO-u nema dovoljno novaca, da su to skupa liječenja, možemo samo, opet povlačim paralelu, koliko se novaca troši na antilipemike, dakle na povećane masnoće, a to je nešto gdje bi čovjek mogao sa jednim, uz svoj doprinos, dakle da manje jede, da manje pije, da manje bi se trošilo novaca i na te lijekove, a za hepatitis C veliki dio ljudi nije sam sebi kriv. Dobio ga je kroz transfuziju do 93. kroz kirurške intervencije, možda i u stomatološkoj ambulanti, na bilo koji način. Veliki je broj isto tako i oboljelih od malignih bolesti koji su morali primati krv i krvne derivate jer su im to bili lijekovi s kojim im je definitivno spašen život, ali su nažalost ostali zaraženi sa hepatitisom C, a tu je i veliki broj djece. Evo. I diskriminacija je još definitivno u odnosu u samoj ciljnoj skupini, to što smo malo prije govorili, na ove najnovije lijekove, najučinkovitije liječenje nemaju pravo oni sa genotipom 2 i 3. Evo recite, kako zapravo, na koji način podići svijest i ovo je jedan od načina. Kod ljudi, ali i kod vodećih ljudi u zdravstvu. Dakle, zagovaranjem i lobiranjem, obilježavanjem ovog dana svjesnosti. Evo, mi idemo kroz ovaj i naredni tjedan osobno na prijem kod predsjednika Mesića, idemo kod dopredsjednice Vlade i naravno kod ministra zdravstva. Tom prilikom ćemo im uručiti i rezultate ankete koja je provedena na europskoj razini, a u kojoj je sudjelovala i Hrvatska. Prošle godine smo isto tako bili, pa barem jednom godišnje da ih podsjetimo, da dobijemo njihova obećanja, da će se nešto mijenjati, nešto promijeniti, da će nam pomoći. Kako još promijeniti? Evo, kažem, ovom medijski, informiranje, senzibiliziranje, prevencija po školama kod djece, preko Zavoda za javno zdravstvo, ulogom civilnog društva koje nadopunjuje programe, nacionalne programe, ne znam,
nam institucija, kroz savjetovališta. Evo, znate li možda kakva su iskustva zapravo u Europskoj uniji kada su u pitanju oboljeli od hepatitisa? Može li se što primijeniti na... Pa naravno da se može. Mislim, kad smo spomenuli kako se kod nas dvojka i trojka liječe sa konvencionalnom interferonom, oni to, mislim, jednostavno nisu sebi mogli doći. To je napušteno davno. Možda smo mi, Rumunjska, ne znam, naš profesor Bradarić kaže samo mi i Albanija, dobro. Definitivno pristup liječenju. Kod nas se čak zna dogoditi da zdravstveni djelatnici minimiziraju ozbiljnost te bolesti, posebno na nivou opće prakse. Mislim da bi jedna dodatna edukacija zdravstvenih djelatnika isto tako dobro došla. Mislim, zaista bez uvrede, ljudi, naravno, mislim, i ne moraju znati, to znaju specijalisti, ali čisto onako da oboljeloga od hepatitisa upute. Prvi korak je učiniti to, drugi korak to, eto, definitivno u tom smjeru. Hvala. Samo da malo, Izvolite. kako se može dobiti putem krvi. Ja bih htjela samo naglasiti da je to i putem zubara i transfuzije, sve to bilo puno ranije. Znači, od kad se zna da taj virus postoji, da ne bi sada ljudi imali fobije otići kod zubara. Kod zubara već treba reći ono što je Varija rekla. Znači, svugdje u zdravstvu, kad je otkriveno, a posebno postoje dvije stvari, a to je da se zaštite oni koji rade s time, i to na način da svi pacijenti se tretiraju kao da svi imaju HIV ili C hepatitis, znači zaštita zdravstvenih radnika, i to postoji, a s druge strane da se zaštiti infekcija ljudi međusobna između onog ko je nosioc i onaj ko je zdrav. Znači da sada ne može se dogoditi da kod zubara ili transfuzije se dobije ovakve bolesti, jer se krv se testira, u zubnoj ordinaciji je sve sterilno i tako dalje. Mislim, samo sam htjela nadopuniti da ne bi sad imali... Od 93. se krv testira i to je bilo sve prije, do 93. Tako je. Evo, nedavno sam pročitao da su japanski znanstvenici došli do otkrića da pola sata ranojutarnjeg i kasno popodnevnog boravka na suncu znatno pomaže oboljelima od hepatitisa. To ja ne znam. Ne znam da li ste čuli. Mislim, ja sam to i čitala, taj članak, ali mislim, kad izašao je kod nas u našem lokalnom listu i potpuni demant, jer to dapače, nema to nikakve veze. Znate, kad smo snimali jednu emisiju Latinica, kad je bilo, onda su nas pitali, čuli smo da je nekakva mumija sa Nepala, kad je dotakneš pa ćete izliječiti. Naravno, ljudi se uvate svega i svačega. Taj članak je bio demantiran. Ja se sjećam, ja sam to čitala, da je taj članak bio demantiran. Evo da. Kad ima lijekova za to, mislim. U svijetu jedina priznata antivirusna terapija, to je zlatni standard, pegilira interferon i ribavirin. Evo, ja sam stvarno nezaustavljiva. Novo otkriće su uvijek moguće. Da. U toku je u Americi, ima jedan lijek koji je sada u drugoj fazi ispitivanja, VX950, ali mi ga sigurno prije nekakvih 5 do 10 godina ne možemo očekivati. Evo, Varija, recite, danas ste članica udruge Institut, pa recite nešto o aktivnostima vaše udruge. Pa, znači, udruga Institut postoji od 2003. Djeluje aktivno od 2004. Dio, znači, filmska radionica Lungomare, čiste išečke i filma gledali, je sastavni dio udruge Instituta. 2004. krenuo je projekt sa prvim filmom Ostavljeni, koji je opet tretirao tretman ovisnika, odnosno overdoziranih ostavljenih ovisnika, i nekako iz tog projekta razvila se suradnja sa srednjim školama. Projekt je prepoznat kao adekvatan preventivni program i danas se uz suglasnost Zavoda za školstvo i ostalih, naravno, kompetentnih tijela provodi na srednjim i višim školama Istarske županije u nekoliko